Osim toga, ne treba zaboraviti da je Karamarkovu paniku u slučaju Pukanić pokazala i objava Pukanićevih SMS transkripta, koja je za vas kao kolege možda najbitnija, a objavljeni su, ako se dobro sjećate, u ožujku 2010. godine. Oni jesu i bili su dokaz, poguban dokaz međusobne kriminalne sprege vlasnika pojedinih medijskih grupacija, kao na primjer EPH i Nacional Media Grupe, zatim korupcijskih veza vlasnika medija s pripadnicima političke elite i visokim dužnosnicima vlasti. Sjetite se Pukijeve SMS poruke ministru Šukeru: Šuki, uplati nam tih 1 000 000 kuna, da ne spominjemo neke druge poruke. Taj dokument dokaz je veza vlasnika pojedinih medija s organiziranim kriminalnim podzemljem. Tu ste mogli vidjeti prepiske sa uglednim, da tako kažem, članovima kriminalnog podzemlja, dakle prepiske vlasnika medijskih grupacija sa pripadnicima krim podzemlja, te sumnjivim vezama pojedinih medija i novinara s visokim pravosudnim dužnosnicima, kao primjerice Mladenom Bajićem i nekim sucima. Vidjeli smo tu da Pukanić i Bajić govore o točno preciznoj visini kazne koja je kasnije, nekoliko mjeseci kasnije tek izrečena Vladimiru Zagorcu u sudskom postupku, a o toj presudi, dakle, koja još nije izrečena, tada u SMS porukama slučajno čaraju međusobno Bajić i Pukanić. Međutim, Pukanićevi SMS transkripti prvi su puta dokumentirano razotkrili javnosti način funkcioniranja hrvatskih medija, zakulisne međusobne dogovore pojedinih vlasnika medija, kako o poslovnoj i izdavačkoj politici, tako i o tajnim dogovorima o cijenama medijskih proizvoda, ali i tajnim dogovorima o kadrovskoj politici, kontroli pojedinih medija, kontroli pojedinih novinara, te neutralizaciji pojedinih novinara. Sjetite se one prepiske Pukanića i Pavića o kolegama novinarima u EPH i Nacionalu, o kolegama novinarima u Feral Tribunu, i kako će ih se riješiti, kako će ih neutralizirati. Sjetite se onog vulgarnog rječnika kojim se Pavić i Pukanić služe tada govoreći o našim kolegama, ali puno gore od tog samog vulgarnog rječnika, jer znali smo i Pukija, znamo i Pavića, pa nas to zapravo ne čudi. Ali puno strašnija je činjenica na koji način se medijski magnati u ovoj zemlji sa pripadnicima političke elite dogovaraju o tome kako pojedine novinare treba medijski eliminirati. To je ono što se naknadno po toj tehnologiji opisanoj u SMS transkriptima dogodilo Jasni Babić. Ukratko, Pukanićevi SMS transkripti razotkrili su model kontrole medija u Hrvatskoj i model medijske korupcije u Hrvatskoj, kojim se i danas koristi upravo već imenovani Tomislav Karamarko, kako bi držao u šaci vlasnike i urednike takozvanih vodećih hrvatskih medija i tako kontrolirao medijsku sliku prvo o samome sebi, a potom o svemu što je njemu od bilo kakvog interesa ili značaja. Možda ne znate, Karamarkova firma Soboli dugogodišnje poslovno surađuje sa Europa Press Holdingom i Nino Pavić i Tomislav Karamarko su prijatelji. Sve ono što smo znali i prije, ali nismo imali dokaza o tome kako se iza kulisa kontroliraju mediji i novinari, Pukanićevi SMS transkripti dokazali su kao dokument. I na tim SMS transkriptima bi i kolege studenti novinarstva na ovom fakultetu imali što izučavati kada se pripremaju sutra sjesti kraj nas za redakcijske stolove. Dakle, ti transkripti razotkrili su opasan model funkcioniranja hrvatskih medija. Model na kojem je Tomislav Karamarko izgradio svoju današnju moć kao nesumnjivo jedan od najmoćnijih ljudi u jednoj od najkorumpiranijih hrvatskih vlada ikad. Najmoćniji među najkorumpiranijima. To vas nimalo ne plaši. Kolegica Jasna Babić samo je jedna od onih koji su osjetili Karamarkovu moć i njegovu produženu ruku u medijima. Ona je za Karamarka postala opasna samo zato jer je, za razliku od Ive Pukanića, živa. Postala je opasna jer je Karamarko smatrao da je ona raštimani kotačić koji može ugroziti njegovu službenu verziju slučaja Pukanić.
a to je bilo dovoljno da ju medijski likvidira preko EPH i Nine Pavića, čiji je Karamarko, kao što sam rekao, dugogodišnji partner i prijatelj. Ali vjerojatno i financijski reketari samog Pavića informacijama koje o njemu ima. Uostalom, kada je to bilo potrebno, upravo je Karamarko posredovao kao šef sigurnosno-obavještajne agencije i organizirao sastanak pomirenja Ninoslava Pavića i Miroslava Kutle, i upravo je Karamarko bio kreator i posrednik u dogovoru između Pavića i Kutle o uzajamnom vraćanju međusobnih dugova. O tome smo dokumente objavili. Je li onda Nino Pavić vraćao neke zaostale dugove i Tomislavu Karamarku kada je dao otkaz Jasni Babić? Ostavljam to na razmišljenje. Hvala. Hvala, ovako to izgleda kad govori Domagoj Margetić. I pred kraj sam ponovo se vraćamo na Hrvatsku radio televiziju. Cijelo izlaganje o televiziji su počele Maja i Lela, a o njima i o tome što se zbiva s emisijom Hrvatska uživo, nešto će nam reći Aleksandar Stanković, koji je dobio zadaću da objasni sve ono što se ne vidi. Dakle, ono što vidimo u Hrvatskoj uživo je jako lijepo, često je sunčano vrijeme, a u prilozima cure su nasmijane, postoji dio koji ne vidimo, a koji vrijedi čuti. Aleksandar Stanković.